Dobar dan vam svima želim. Noka Palić, Tric Kralj, na YouTube, na Facebook, na Instagram. Evo, da vidite kako mladi naše nade, budućnost, kako dečki uživaju. Ako možete, lajka, preplatite se. Ovo su i mlade nade Dubrave, dečki sportaši, svi rade za plaću i malo se druže, dugo se nisu vidjeli, ovako se oni druže. Evo pozdrav dečki za moj YouTube. Evo, ovo su i mlade nade poslovne. Snimaj kako žive, ja njih ću dobro. Ovo su dečki pošteni koji rade od jutra do mraka. Dugo se nisu vidjeli, došli su malo za meze, družice, obitelj. Kako se treba družiti, obiteljski, prijateljski, školski, svi u školu smo išli, sve. Dobro, brate, je, tako je Paliću. Evo, vidite. Uživanje malo, šta ćemo, jebi. Moramo. Ovo je za lijepo zavijen, lijepo zavijen, mladi kako se druže u Dubravu, bratski, bratički. Ovo nekad ljudi od 30-40 godina, nekad prije. Ima šta za reći, Antiću? Nemamo ništa, pre dobro je, Boga mi. Tići vrću. Što da kažem, brate, sve je tu na ostalo. Perišiću. Ja još uvijek kao momak živim. Dučkiću. Sve sam i živjeli. Pozdrav dečki, svima od srca, pozdrav.